iako su vaša priznanja pojedinačna, svi vi vrlo dobro znate kako je za njih zaslužen pobjednički duh timskog rada koji krasi sve postrojbe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Na kraju, svi mi znamo kako su pred nama složene zadaće, a vrijeme u kojem djelujemo je izazovno i složeno. Međutim, ja nemam sumnje i uvjeravam sve one koji su nam dali povjerenje. Kako smo spremni, kako se vodimo sa dvije riječi, uspjeh i pobjeda. Vidli smo to na filmu iz trećeg pokušaja do noći. Marko uvijek radi protiv nas. Međutim, uspjeh i pobjeda su riječi koje sam čuo od našeg Ivana. Uspjeh i pobjeda su riječi koje čujemo od naše reprezentacije u Katru. Mi smo isto takvi. Hvala vam i na novini vjeru.